Dakle, imamo ovako, izračunaj, pa da, dvije pitini na treću, a to će biti 2 na treću kroz 5 na treću, puta minus 7 na 0, bilo šta na 0 je 1, plus 5 na minus treću, to je 1 kroz 5 na treću. Ispod imamo 1 plus minus eksponentu, znači recipročna vrijednost, dakle bit će minus 4 trećine pa na kvadrat, pa sve na minus 1. Ovo je jednako. 2 na treću je 8, 5 na treću je 125, plus, ako puta 1 zanemarujemo, 1 kroz 125. Dole imamo 1 plus, minus, kada kvadramo dobijemo plus, pa je ovo 4 na kvadrat, to je 16, kroz 3 na kvadrat 9, pa na minus 1. Ovo je jednako. 8 kroz 125 plus 1 kroz 125, to je 9 kroz 125. A dole imamo 9 devetina plus 16 devetina, to je 25 devetina. A to na minus 1. Ovo je onda 9 kroz 125. Ovo na minus 1 je recipročna vrijednost. Dakle, ovdje sad umjesto da dijelimo sa 25 devetina, mi ćemo množiti 25 devetina. I ovdje sad može se skratiti 9 i 9, može se skratiti 125 i 25. I ovo je 1/5. Idemo sljedeći. Uprosti. 0,25, ajde to ćemo staviti da je 1/4. X na minus četvrtu, y na minus treću, pa sve na kvadrat, puta. Ovdje će se riješiti odmah zagrade, dakle bit će x na minus 3 puta minus 3, 9, 4 na minus treću, y na 2 puta minus 3, minus 6. Sada ću prebaciti sve ove, dakle, nepoznate u brojilac. Sada ćemo imati 1/4 na kvadrat, to je 1/16. X na minus 8, y na minus 6, puta x na 9, y na minus 6, kad pređe gore, bit će y na 6, i ovo 4 na minus 3, kad pređe gore, bit će 4 na 3. Ovo je ovdje jednako, dakle imamo 4 na treću kroz 4 na kvadrat, imamo x na minus 8 i x na 9, to je x na prvu, y na minus 6 i y na 6, to je y na 0, i to je to. Ovo je jednako, 4 na treću podijeljeno sa 4 na kvadrat, jednostavno 4, x na prvo je x, y na 0 je 1, dakle to 4x. Idemo dalje. Dati su polinomi a, b i c, dakle odrediti a podijeljeno sa b. Prvo, dakle, tražimo šta je x na kvadrat minus 5x plus 6 podijeljeno sa x, pardon, podijeljeno sa c, sa x plus 3. X plus 3, pa je ovo jednako, dijelimo vodeće članove, x na kvadrat podijeljeno sa x je x, x puta x je x na kvadrat, x puta 3 je 3x, sada oduzmemo ova dva, dakle ovdje ćemo promijeniti znakove, prvi će se poništiti, minus 5 minus 3, to je minus 8x, pustimo plus 6, minus 8x kad podijelimo sa x, to je minus 8, 8 puta x je, minus 8 puta x je minus 8x, i minus 3 puta 8 je minus 24. Promijenimo znakove, ovdje će biti plus, ovdje će biti plus,
Dakle, prvi se poništi, 24 i 6 su 30. Dakle, količnik je x minus 8, a ostatak 30. Idemo dalje. Odrediti b na kvadrat, to je x minus 2, pa na kvadrat, minus c na treću, x plus 3, pa na treću. To je jednako prvi na kvadrat minus dvostruki prvi puta drugi plus drugi na kvadrat minus, pa zbog minusa mora zagrada, prvi na treću plus 3x na kvadrat puta 3 plus 3x puta 3 na kvadrat i plus 3 na treću. Pa je ovo jednako x na kvadrat minus 4x plus 4 minus x na treću minus, ovdje imamo 3 puta 3, to je 9x na kvadrat, pa će biti minus, ovdje imamo 9 puta 3, 27x i minus 27. Pa je ovo jednako, idemo prvo najveći stepen, to je minus x na treću, pa onda x na kvadrat minus 9x na kvadrat, to je minus 8x na kvadrat, pa imamo minus 4x i minus 27x, to je minus 31x, i ostaje nam 4 minus 27, to je minus 23. Idemo dalje, rastavi na faktore, ovdje imamo 14 i 21, zajednički djelac je 7, a na kvadrat, a na treću, dakle a na kvadrat je manji, x na treću, x na kvadrat je manji, 14 podijeljeno sa 7 je 2, a na kvadrat je spojeno sa a na kvadrat 1, x na treću podijeljeno sa x na kvadrat je x, minus 21 podijeljeno sa 7 je 3, a na treću podijeljeno sa a na kvadrat je a, x na kvadrat plus x na kvadrat je to. Ovo u zagradi prosto. Idemo dalje. Ovdje možemo izvući m ispred zagrade. U zagradi ostaje n na kvadrat minus 9. Međutim, n na kvadrat minus 9 nije prost. Možemo napisati kao n na kvadrat minus 3 na kvadrat. Pa je to m što množi n minus 3 što množi n plus 3. Pravdu preparata. Ovdje možemo izvući 2 ispred zagrade. U zagradi ostaje x na kvadrat plus y na kvadrat minus 1 plus 2xy. Pa ovo x na kvadrat plus y na kvadrat plus 2xy izgleda nešto puno poznato. Dakle, napišemo to kao x na kvadrat plus 2xy plus y na kvadrat i ne smijemo zaboraviti minus 1. Pa evo jednako 2 što množi, ovaj ovdje dio je kvadrat binoma, to je x plus y pa na kvadrat minus 1. Ovo u zagradi dalje nije prost, dakle ovo 1 možemo napisati kao 1 na kvadrat, pa evo 2 što množi, a ovdje sad u zagradi imamo razliku kvadrata. Će to biti x plus y minus 1 što množi x plus y plus 1. Ovo zagrada ovdje sad ne treba više. Idemo dalje. Koliko časova dnevno treba da rade? Dakle, koliko časova dnevno treba da rade 4 jednaka traktora za 35 dana da bi porali 3640 hektara? Ako 3 takva traktora za 25 dana
radeći dnevno 4 sata, ne, pardon, radeći dnevno 14 sati, poru 1820 hektara. Ajde da vidimo. Dakle, stavimo strelcu ovdje. Časovi. Pa kako će onda važiti? Dakle, što više časova rade, to se da nam odradi isti posao, treba ti manje traktor. Što više časova rade, to treba da rade manje dana. Što više časova rade, to će izorati više hektara. Na tome imamo sljedeću proporciju. 14 naprema x jednako je 4 naprema 3 jednako je 35 naprema 25 jednako je 1820 naprema 3640. I sada, dakle, idemo množimo unutrašnje članove i množimo vanjske članove. Pa ćemo imati ovako x puta 4 puta 35 puta 1820 da je jednako 14 puta 3 puta 25 puta 3640. Pa je x jednako, razumačka crta, 14 puta 3 puta 25 puta 3640 kroz 4 puta 35 puta 1820. Sada gledamo šta možemo lakše da skratimo, možemo 4 i 14, ovdje 2, ovdje 7, 35 i 25, ovdje 5, ovdje 7 i ovdje možemo nule skratiti lako, možemo sedmice skratiti, pa da prepišemo primjer što zatrpamo, x je jednako, gore sad ovdje imamo 3 puta 5 puta 364, dole imamo 2 puta 182. Pa 364 je djeljivo sa 4, a 182 puta 2 je djeljivo sa 4. Možemo dakle ovdje podijeliti ovaj sa 4 i ova 2 podijeliti sa 2. Ovdje će 1, ovdje će biti 91. A ovdje kad podijelimo sa 4, bit će 91. I sad skratimo 91 i 91 i ovo je onda 3 puta 5, 15. Dakle, odgovor je, treba da rade 15 časova dnevno, takva 4 jednaka traktora za 32 dana, preoravi 3640 hektara zemljišta.